Drugu temu zapravo zbog koje smo sazvali također press konferenciju, a to je paket vladinih mjera. Dakle, ono što bih htjeli istaknuti je da ona vijest koja je išla uz taj paket, a to je da će država dokapitalizacijom zapravo upumpati novac poreznih obveznika u HEP, kada to podijelimo sa brojem stanovnika, ako uzmemo u obzir da neko prosječno kućanstvo ima 4 člana, dakle taj iznos na 4-člano kućanstvo na razini godine će iznositi otprilike 800 eura po kućanstvu. To je, dakle, kroz poreze će hrvatska kućanstva platiti zapravo za dokapitalizaciju HEP-a, kao da je otprilike mjesečni račun za struju porastao 500 kuna. To je značajan iznos i dakle opet će na kraju stanovnici Hrvatske to platiti, da li na jedan ili na drugi način. Također bih dodao da ti paketi mjera od početka imaju, nisu baš u potpunosti možda onakvi kakvi bi trebali biti, jer primjerice nije baš svim kategorijama potrošača trebalo na jednak način pristupati, jer recimo ne vidimo zašto se kompletan javni sektor trošak električne energije spustio na razinu kućanstva, s obzirom da je sa takvim spuštanjem cijene javnom sektoru zapravo maknut glavni razlog zbog kojeg je javni sektor u jednom trenutku krenuo u projekt energetske učinkovitosti, ali onda kada im je vlada spustila cijenu su od toga odustali. Dakle, tu će država imati dugoročnu štetu u vidu daljnjeg visoke potrošnje električne energije. Trebalo se pomoć, da, ali mislimo da kada se govori o jedinicama lokalne samouprave, nekim državnim poduzećima i slično, da se tu ipak malo previše novca poreznih obveznika preko HEP-a na taj način kanalizira i da se to moglo napraviti puno bolje. Evo, hvala, pa ako ima pitanja po bilo kojoj od tema, stojimo na raspolaganju. Recite. Ne, ako možda nastavno na ovu raspravu vezano i uz vladine mjere, smatrate li da u nekom skorom vremenu vlada treba ići u rasterećenje dohotka, a snažnije oporezivanje rentijerstva ili uvođenje poreza na mjere? Dakle, ono što smatramo je da je generalno naše gospodarstvo preopterećeno i da se ne treba razmišljati o novim porezima, nego u smanjenju postojećih poreza i definitivno smanjenje poreza na dohodak bi trebao biti korak u kojem bi vlada trebala krenuti. Danas je vidimo uključen i vukovarski župan, rekao će to je politarka, pa možda neka vaša kakva? Pa moram priznati da nisam još vidio tu vijest, ali nisam iznenađen. Dakle, to je nešto što je kod HDZ-a, dakle, već obrazac. Pretpostavljam da znam o čemu se radi temeljem ranih vijesti, ali evo dok ne pročitam ne mogu detaljnije komentirati, ali primjerice Vukovarsko-srijemska županija je imala u vlasništvu jednu od onih plinskih poduzeća preko kojih je se radilo i u aferi INE. Tako da očito se u Vukovarsko-srijemskoj županiji mnoge čudne stvari događaju. Da, evo možemo vam kratko samo reći da je riječ o prometnoj nesreći koja je lani sudjelovao župan Dekanić. On je tvrdio da nije on vozio jer je bio u alkoholiziranom stanju. Sada ispada da, prema optužbama USKOK-a, da je on vozio, a policajci zataškali priču. Koliko je opasno ako se dokaže da moćnici politički imaju utjecaj na ono što radi policija? Pa to je vrlo opasno jer nastavlja narušavanje povjerenja građana u pravnu državu. Dakle, već smo na nizu primjera vidjeli da nismo svi jednaki u ovom društvu, da postoje jednaki. Između toga, upravo zbog tog razloga je velik dio Hrvata iselio iz Hrvatske. Dakle, nisu svi otišli samo iz ekonomskih razloga i HDZ nam kontinuirano dokazuje zapravo sa takvim djelima da provode ono što je njihov predsjednik u jednom trenutku rekao kad je rekao mogu što hoću. Otprilike tako se oni ponašaju sada već na svim razinama i tome treba stati na kraj.